Dobrodošli u more. Pod zaštitničkim suncobranom naše zajedničke 1000. riječko-splitske emisije More. Evo i 600. samo riječke emisije, koje brojimo još od siječnja 1982. godine. Osim da kako sa vama ovu našu vrijednu riječku obljetnicu podijelit ćemo sa ljudima koji su u moru od samoga početka. A da ne bi bilo gužbe, izbor je spontano pao na veteranski trio Fantastico. Jednom davno, u vrijeme Filmski vrpci, uredniku TV centra Pula Branislavu Bimbašiću bljesnula je sjajna zamisao, emisija More. Najprije u regionalnom programu izdvojio minutažu za morski blok Vijesti, a potom je uz prve pohvale krenula prva emisija More, ljudi, obale iz Rijeke. Pala je jednoglasna odluka na kolegiju, Bimbo nastavi dalje kako si zamislio. I to nastavljanje dalje je sada sa 1000 emisija, što je prosto, kad se malo pogleda bolje, nevjerojatno koliko je to. To je strašno puno minutaže, strašno puno filma. Emisija je to koja je vrlo brzo privukla gledatelje s područja cijele bivše države. Osnovno je bilo da se sve vrtjelo oko mora. More u Puli, more u Rijeci, more u Zadru i tako dalje. I što je posebno bilo interesantno, nije se smjelo zapostaviti naše prijatelje na jugu, Split, Dubrovnik, tako da smo istovremeno, tome je bilo posebno drago kad smo uspjeli posao iz Pule preko Rijeke proširiti na cijeli Jadran i onda smo dobili naše današnje more s kojim se zaista ponosimo. I upravo je tako, svi, od tehničara, snimatelja, realizatora, novinara do urednika. Prvo da kažem zapravo da je emisija More zaista biser Hrvatske radiotelevizije. Vjerojatno nijedna emisija koju emitira Hrvatska radiotelevizija nije toliko gledana, ne sudjeluje toliko ljudi, nije toliko omiljena, toliko prekrasnih snimki, zalazaka sunca, toliko ljepote, mislim da nema nijedne emisije. Iako je od prvoga dana bila dio tima koji stvara More, bila je i ostala njegov zaljubljenik, baš poput snimatelja Drage Zormana. Jako dobro, ponovno, a pogotovo zato što je ta emisija bila jako dobro gledana, puno. A sve smo posnimili, svi po Jadranu i posvuda i to je bilo odlično za gledati. Držalo me more, držala su me putovanja na otoke naše, na naš prekrasni Rab, na sunce kad smo gledali izlazak sunca, 4 zvonika, pa kad su se izvlačile mreže, pa onaj predivan Lošinj, pa Cres, pa Krk, pa obala, pa ti ljudi, da ne spominjemo imena, da ne bi se neko našao uvrijeđen, ali evo, svih nosim u srcu i po noći kad legnem na krevet, mislim na mnoge od njih. A išli smo kuda, po Lošinju, po Tresu, po Rabu, po Pagu, sve gdje je more. Naše more i otoci, to je najvažnije bilo za to da kako žive ljudi tamo, pogotovo na otocima. Posebno me je obradovala prije nekoliko dana objavljena jedna informacija da je more među najgledanijim emisijama televizije Zagreb, a to me posebno raduje i nadam se da će i moje kolege nastaviti u istom tempu. Kolegica Odri Ribarović, urednica, zaista brine, vodi brigu o emisiji. Mogu reći da nije bilo snimanja kad sam se vratila s otoka, da ona nije došla. Kako je bilo Nikolinčica, kako je bilo, jeste zadovoljni sa snimanjem? Mislim zaista, evo, u uspomeni je sve to u srcu i prekrasno. I Drago Zorman pamti tu posebnu brigu za ovu emisiju. Bila je Odrica, s njom sam radio, najviše. Iz pregršta veselih zgoda teško je neku izdvojiti. Prvi put kad smo došli sa autom tu, ne znam gdje je bilo to, u Lošinja, ili Tres, su došli, ćete nam popraviti televiziju, jer piše tamo HTV. Ma mi ne popravljamo, mi pravimo program, ja kažem, ne popravljamo televizije. Nikolina uz mnoge zabavne doživljaje izdvaja snimanje na Srakanama, striženje ovaca nad morem. Atmosfera svjetska. Kad odjedanput muk, na moru se pojavila, gledamo što, sredozemna medvjedica.
nakon tko zna kolike godine uopće nije bilo ni čut ni vidjet na moru, pojavila se sredozemna medvjedica. I onda normalno te snimke našeg snimatelja Borisa Vehara obišle su cijeli svijet. Boris Vehar je snimateljska legenda, također je u mirovini, no škrt je na riječima i voli biti s druge strane objektiva. I gotovo. Tako i Boris Rok, od kojega isto nismo uspjeli izvući niti riječi. Niti riječi od Nevenke Milošević, dugogodišnje realizatorice Mora, koja ovu emisiju doživljava kao svoj čedo. Ipak osjećaje svih, vjerojatno najbolje, opisuje naša, kako joj tepamo, Nikolinčica. Sve mi to pomalo fali, puno puta se sjetim ljudi, puno puta mi ti razgovori fale mi ta putovanja, evo, taj smijeh, ti vicevi, sve to skupa, ali evo, drugo je vrijeme, došlo je drugo vrijeme, sad uživam sa obitelji, sa unučićem, mojim Kristijanom i evo, mislim, jedan drugi dio života je sad nastupio.